Lijep pozdrav, danas je s nama liječnik Marin Fabijanić. Pa evo Marine, izvoli, predstavi se. Dobar dan svima, ja sam Marin Fabijanić, imam 37 godina, liječnik sa medicine, specijalista anesteziologije u bolnici. I zbog čega si počeo vježbati? Pa prvenstveno način života i sve me malo sa vremenom počeo umarati. Tatak loša prehrana, nedostatak energije, loš san i sve me ponukalo da se pokrenem i malo dovedem u red. Koje benefite imaš od kad vježbaš? Od kad vježbam pulji sam sa energijom. Jesi pao na težini? Pao na težini, da, nekoliko kilograma i osjećam se puno bolje. To je važno. I ko bi to preporučio da vježba? Preporučio bi svima bi preporučio. Eto, čuli ste Marina i želimo da nas pratite i ko želi da nam se pridruži, lijepa smo ekipa, dolazi sad odlično društvo, nikad ne radimo na veliki broj ljudi, nego na određeni manji broj, da se kvalitetnije posvetimo i uživamo svi zajedno u procesu. Lijep pozdrav iz tog forma.